Bok ljudi, pozdrav svima. Dobrodošli u još jednu emisiju uživo. Današnja tema je strah od osjećaja vrijednosti. Znači, strah od vlastitog osjećaja vrijednosti. Bojimo se da vrijedimo, bojimo se dok skužimo da zaslužujemo ono što želimo, da smo dostojni da imamo ono što želimo u svojem životu. Zato ću danas o tome govoriti. Prije svega, tu je postavka ugode ili neugode. O tome ću govoriti. Evo, kao i svaki put, prije nego što počnemo, možete slobodno komentirati što želite, možete postaviti neko pitanje ako želite, uključiti se ako želite. Ako ne, onda samo gledajte i promatrajte i uživajte. Ovako, znači danas sam, prije ovog videa sam snimio jedan drugi video, kako da zaradimo novac tako da ga potrošimo. Znači, ne ulaganjem, ne investiranjem, nego da ga trošimo. Kako možemo zaraditi novac tako da ga potrošimo. I govorio sam o tome kako si trebamo priuštiti lijepe stvari, kako se trebamo osjećati vrijedno i kako da, jednostavno da se priuštimo ono što želimo u životu. Pogotovo ako to želimo dugo vremena, godinama i tako dalje. Kada si to priuštimo, kada ostvarimo svoje snove, onda počesti dajemo do znanja da ima smisla to što radimo i počest onda surađuje s nama, onda nam još više šalje novaca u život. A ako samo radimo i štedimo novac sa strane ili samo živimo za neke račune ili samo živimo za druge i samo radimo i spavamo, onda naša počest neće surađivati s nama i kada želimo više novaca neće nam ga slati u život. Jer zašto? Čemu? Kad nema nagrade. Onda sam shvatio da dosta ljudi se boji osjećati vrijednima. Znači, kada bi vi sebi kupili baš ono što vi želite, kada bi si kupili baš one tenisice koje želite, ne one koje su jeftinije ili one koje si sad možete priuštiti, možda da malo prečekate, ili da kupite baš ono što želite, ili one parfeme, baš onaj parfem koji vi želite. Znači, koji bi odražavao osjećaj vlastite vrijednosti koju želite imati o sebi, sliku koju želite imati o sebi, tu onda dolazi nešto drugo. Tu dolazi pitanje ugode ili neugode. Netko se osjeća ugodno dok je stalno u prljavštini, dok je u nečistoći, dok je u neredu. Netko se tako osjeća ugodno, jer to odražava njegov osjećaj manje vrijednosti. Netko se osjeća ugodno dok ima malo novaca, malu plaću, dok ima dugove. Netko se s tim osjeća ugodno jer to odražava njegov osjećaj vlastite vrijednosti. Sa druge strane, neki ljudi se osjećaju ugodno i normalno im je da imaju lijepe stvari oko sebe, da imaju viška novaca, da imaju dobar posao na dobroj poziciji, jer to odražava njihov osjećaj vlastite vrijednosti koje imaju o sebi. Zato sam sad ovu temu odabrao, strah od osjećaja vrijednosti. Znači, rekao sam ljudi, dok potrošite novac na ono što želite, tako onda govorite podsvijesti da ima smisla to što živite, što radite, vaša podsvijest surađuje sa vama i šalje vam još više novaca. Ali nekim ljudima to nije ugodno. Nekim ljudima nije ugodno da potroše novac na ono što oni žele. Da imaju malo bolje tenisice ili cipele, ili malo bolje parfem, ili malo bolje auto, ili šta već. Neki ljudi su čak u mogućnosti to kupiti odmah, ali nije im to ugodno, jer se nisu tako naviknuli od malena. Meni su govorili neki članovi obitelji, kada sam htio nešto iznad prosjeka, pa šta ti Leo, kako se to ponašaš kao neki pijani milijarder, zašto želiš te neke lijepe stvari, zašto ovo, zašto ono, to je ono što ja želim, kakve veze ima. Govorim ujaku da ću kupiti novi auto i da ću staviti si felge na njega i kaže pa šta će ti to, to je skupo, kao isto auto će se voziti i sa felgama i bez felgi. I tako dalje, i tako dalje, znači onda mi neki ljudi dođu i kažu zašto piješ vino iz te fine čaše na stalku, zašto ne piješ vino iz obične čaše, tako je svejedno, vino ima isti okus. Pa nije,
nije isto. Nema isti okus i meni nije isto i ako ja želim felge na svom autu, ja ću imati felge na svom autu. O tome se radi, ljudi moji. Vi, ako ima nešto što želite, a bojite se da si to priuštite i nije vam ugodno, niste se naučili živjeti sa kvalitetnim stvarima, stvari koje imaju veliku vrijednost, to trebate prebroditi. To trebate prebroditi. Naučite se da vam postane ugodno i normalno, dok je oko vas sve čisto, oprano, uredno, dok se okružite sa stvarima koje imaju veliku vrijednost. Naučite se da vam to bude normalno i da se tako osjećate ugodno. O tome se radi. Uvjerili su nas. Tako su živjeli naši preci, roditelji, bake, djedovi, da ima ograničena količina novaca. I zašto bi ti sad trošio? Zašto bi ti sad trošio novac na nešto što ti možda i ne treba? Zašto bi dao 100 eura za nove tenisice, kada možeš čisto dobre tenisice kupiti za pola manje, za 50 eura, koje će te služiti? Zašto bi ti to napravio? Bolje da kupiš tenisice za 50 eura i onda ovih drugih 50 da staviš na štednju ili platiš neke račune ili kupiš neku hranu ili... Ne, to su gluposti teške. To su teške gluposti. Vi, znači, ljudi ne razumiju šta rade sebi i svojoj podsvesti kada kupe ove tenisice za 50 eura, a zapravo su jako htjeli ove tenisice za 100 eura. Ja sad ovo karikiram, to može biti bilo šta, može biti dodajte na ručak pa da naručite neku hranu koja je malo jeftinija nego ono što zapravo želite. Sad samo ovo uzimam kao primjer. Znači, ljudi nemaju pojma što rade samima sebi, pogotovo u vezi. Evo, kad već govorimo o primjerima, pogotovo u vezi, dok pristanete biti s nekim u vezi za kog znate da nije za vas i da vam ne odgovara i da se osjećate loše u toj vezi, to je katastrofa. To je katastrofa, znači što radite svojom vlastitom osjećaju vrednosti. I znači kada pristanete na nešto manje od onoga što zapravo želite, što radite svojom osjećaju vlastite vrednosti, to je katastrofa. I to ljudi trebaju prestati raditi. Ja ne kažem sad da trebate na silu kupovati nove auto, nove kuće, nove tenisice, sve, samo zato. Ne, ne radi se o tome, radi se o onome što vi želite. O tome se radi. Samo se radi o tome što vi želite. Ako kupite novi mobitel koji može funkcionirati pod vodom i možete slikati slike pod vodom, u moru, u jezeru, u rijeci, gdje god, u bazenu, ako ste to napravili samo zato da se pokazujete drugima kako imate novi mobitel, modern, onda je to nema smisla. Onda ste bez veze bacili novac. Ako kupite taj mobitel, jer to je nešto što ste vi od uvijek htjeli, volite se puno kupati, puno plivati, volite podvodni svijet, to je nešto što ste vi htjeli. Onda imate potpuno pravo na to i trebate si to priuštiti. Možda malo pričekati, možda posuditi novac, možda šta ja znam ako vam nije trenutno financijski. Ali trebate si to priuštiti. Jer tako govorite samim sebi, ja vrijedim, ja to zaslužujem, ja želim i mogu i hoću imati lijepe stvari u životu. Jer život je jedan, život brzo prođe. I ako samo škrtarimo cijeli život, budemo cicije, kako se to kaže, škrtac, džiber, cicija, ako samo štedimo, ako nikada ništa ne napravimo za sebe, ako se bojimo da se osjećamo vrijedno, ako nam je neugodno da se osjećamo vrijedno, da imamo lijepe, da se okružimo sa lijepim stvarima, onda ćemo ostati tu gdje jesmo. Onda nećemo izaći iz ove zone komfora u kojoj se nalazimo, ostat ćemo tu gdje jesmo, imat ćemo iste misli do kraja života, iste osjećaje, iste rezultate. A ja ću vas pitati da li vam odgovaraju misli, osjećaji, reakcije, stajališta, rezultati koje imate u životu. A da li vam je to savršeno, točno onako kako ste željeli od uvijek da bude? Ako jest, dobro, super. Ako nije, onda preporučujem da to promijenite. A možete to promijeniti i vi ste jedina osoba koja to može promijeniti u vašem životu. Jedan od načina da to promijenite, govorim evo sad ovaj video o tome, strah od osjećaja vrijednosti. Morate se s tim suočiti. Neugodno je to i teško je to i nije vam ono baš uvijek svejedno. Vi sad izađete iz zone komfora
i imate nešto drugo, priuštite si nešto lijepo i kupite si nešto lijepo i neugodno je sa time se suočiti, ali sa vremenom vam to postane normalno. I vaša podsvijest vam počinje slati više novca u život i poklona od drugih ljudi i tako dalje, tako dalje, jer ste vi sad na drugačijoj vibraciji. Jack Canfield je to jako dobro objasnio u svojoj knjizi Načela uspjeha, dok je rekao da u početku prije svega toga, on je inače jedan od ljudi koji se spominju u filmu Tajna, rekao je kako je išao sa svojim šefom u kupovinu u neki malo bolji dućan i šef je kupovao neke košulje. A Jack Canfield je u to vrijeme dok je još bio mlad, on se naučio na jeftine stvari. On je kupovao košulje po 20 ili 30 dolara. I onda šef ga je odveo taj dućan i sad šef si je kupio nekoliko stvari, ali najjeftinija košulja je bila negdje oko 100 dolara, 90 ili 100 dolara, znači puno više nego što se on naučio da izdvaja za te košulje. I onda mu je bilo neugodno, sad šef si je kupio nekoliko stvari, on nije kupio ništa, ovo mu je malo skupo bilo, a bilo mu je neugodno pa mora si joj nešto kupiti. Onda si je kupio tu jednu košulju za tih nekih stotinjak dolara i preznojavao se dok je to plaćao kako toliko puno može dati za košulju. Onda je kasnije shvatio dok je nosio, dok je imao doma, dok su je odjenuo na neke događaje da mu dobro stoji, da se dobro u njoj osjeća, bogato, luksuzno. I onda je napravio kroz godinu dana od tog događaja, imao je samo takve košulje u ormaru. Kroz godinu dana, pošto nije mogao odmah si priuštiti da kupi ne znam koliko novih košulja, kroz godinu dana imao je samo, sve ove druge je izbacio. Ove jeftine i nisko kvalitetne, sve je to izbacio. E, tako i mi trebamo napraviti u životu. Možda sad niste u mogućnosti da potpuno preuredite cijeli svoj život, da se priuštite baš sve ono što želite. Možda niste trenutno to sad u mogućnosti, ali kroz neko vrijeme možete biti. Počnite sad, počnite danas i kroz neko vrijeme možete biti. Kroz par mjeseci, godinu dana, vi možete imati kompletno druge prijatelje. Izbacite one nisko kvalitetne prijatelje i one koji vam ne odgovaraju i nađite nove prijatelje. Možete promijeniti svoju garderobu, možete promijeniti svoj posao, sve možete promijeniti u svojem životu. Nemojte mi reći da ste zaglavljeni, da morate biti tu gdje jeste zbog novaca. To su gluposti, to su isprike, to su izgovori. Ja vam vjerujem da ste ovdje zaglavljeni zbog novaca sad, danas, i sutra i preko sutra. Ali ako prođe pola godine i godinu dana i vi mi govorite istu stvar, onda vam ne vjerujem, onda su to gluposti, to su izgovori. U neko određeno vrijeme vi možete napraviti plan i pomak i akciju koja će vas kroz vrijeme izvaditi iz te situacije u kojoj ste sad i da vas približi onoj situaciji gdje želite biti. O tome se radi. Nadam se da me shvaćate. Dobro, evo ga, to je to. To bi bilo to za danas. Nemojte se bojati vlastitog osjećaja vrijednosti. Shvatite da je normalno da se osjećate vrijednima. Puno ljudi se poteže na te traume iz djetinjstva, iz prošlosti. To je ono što najčešće radimo u tretmanima teta isciljivanja. Čistimo te traume neke iz prošlosti, iz djetinjstva, kako su se drugi ljudi ponašali prema vama. To sve utječe na osjećaj vlastite vrijednosti. Odnos sa roditeljima, škola, posao, ljubav, ljubavni odnosi, to pogotovo. Znači, to ako imate negativnih iskustava u svemu tome, to utječe na osjećaj vlastite vrijednosti. I sa tretmanima teta isciljivanja se to može puno popraviti i iscijeliti. Tretmani se inače rade i na daljinu, preko mobitela, Skype-a, tako da ako ste zainteresirani možete se javiti. Znači, to se može iscijeliti, to se može maknuti i možete imati svoj komad kolača ovdje na zemlji, svoj komad torte koji zaslužite, ima više nego dovoljno za sve. Nemojte, to mi ono nešto najgore dok kaže. Ja sad možda imam novi auto, sad si ja hoću kupiti te nove felge za auto i nove gume, to sve možda dođe oko 500 eura, 700 eura, šta ja znam. Sad će neko reći, oj, to si mogao nekom drugom dati te novce, neko je mogao živjeti mjesec dana s tim, tebi zapravo ne trebaju te nove felge. Ima više nego dovoljno za sve, kao prvo. Kao drugo, svatko sebi kreira svoju stvarnost. Svatko sebi, vi možete pomoći drugima, ja stalno pomažem drugima, ali ljudi moraju preuzeti odgovornost.
i shvatiti da svatko kreira svoju stvarnost. I nemojte se brinuti ako netko tamo opljačkao milijone u politici, neki političar, uzeo im, joj, to je mogao dati, ovi ljudi tamo gladuju. Ti ljudi gladuju jer su, to sam govorio u drugim videima, jer su njihove duše tako odabrale i oni su zaglavljeni na mjestu jer žele biti, jer trebaju biti. Oni će se pomaknuti sa tog mjesta, oni imaju tu moć. Dok shvate svoju moć i dok počnu djelovati, nitko vam ništa nije uzeo. Nitko vam ništa nije napravio nikada. Sve su to dogovori duša. To je sad potpuno druga tema. Uglavnom, na vama je moć da prihvatite osjećaj vlastite vrijednosti, da otpustite prošlost i da shvatite da imate pravo na sve što želite u ovom životu. Bez cenzure, bez ograničenja. Ako želite taj parfem za 200 eura, onda si nabavite taj parfem za 200 eura, a ne ove druge jeftinije parfeme. Vjerujte mi, isplatit će se. Tako ćete se osjećati posebno, otmjeno, luksuzno. To su takvi osjećaji koji dolaze dok se potrudimo da stvorimo ono što zaslužujemo u svojem životu. Ja sam isto nedavno rekao ne svim drugim opcijama, pristao sam samo na jednu opciju, samo na ono što znam da zaslužujem. I osjećaj je fenomenalan, jer sam se izborio i prošao kroz puno toga da bi došao do toga što želim, do te jedne manifestacije. Uskoro ću govoriti o tome. Eto, ljudi moji, život je jedan, život je kratak. Osjećajte se dobro, osjećajte se vrijedno, odite naprijed i ne odustajte dok ne dobijete ono što želite. Vidimo se, laku noć!